Što su to ciljevi za mlade? Ciljevi za mlade glavni su rezultat procesa šestog ciklusa dijaloga Europske unije s mladima od 2017. do 2018. pod nazivom Mladi u Europi, što dalje? Rezultat su rada i ideje oko 50.000 mladih ljudi iz cijele Europe i sastavni su dio strategija Europske unije za mlade. Koliko ih ima? Imamo 11 ciljeva za mlade. Koji su to ciljevi? Evo, možete i Lovro pomoći u opisivanju. Povezivanje Europske unije s mladima. Ravnopravnost svih rodova. Inkluzivna društva. Informacije i konstruktivni dijalog. Mentalno zdravlje i dobrobit. Možeš li nam pobliže objasniti cilj broj 5? Pa taj cilj trebao bi povećati razinu mentalne dobrobiti i... I zaustaviti stigmatizaciju vezanu uz probleme mentalnog zdravlja i na taj način promicati socijalnu inkluziju svih mladih ljudi. Odlično. Koji nam je idući cilj? Poticaj mladima iz ruralnih sredina. Kvalitetni poslovi za sve. Kvalitetno učenje. Prostor i sudjelovanje za sve. Održiva zelena Europa. Organizacije mladih i europski programi. I koji je najvažniji cilj za mlade? Mladi su pokazali poseban interes za sljedeće ciljeve. Mentalno zdravlje i dobrobit, ravnopravnost svih rodova i kvalitetni poslovi za sve.